Zagrebačka zajednica Tehnička kultura prati tijek, prati vrijeme, prati sve ono što se događa u tehničkoj kulturi i prati ljude sa kojima smo mi svi ovdje ponosni i bez kojih ne bi bilo onoga, pa i u tom našem skromnom obliku što danas imamo. A stoga mi dozvolite da svima skupa čestitam, a sada ćemo evo redom dodijeliti nagrade, pa bi možda tajnicu gospođu Puške započeti za ovoga pročitanja građana. Hvala gospodine Prežigalo, nama će u radu pomagati predsjednik povjerenstva za dodjelu nagrade dr. Otom Kučera, naš gospodin Emir Mahmutović, inače i suradnik Hrvatske zajednice tehničke kulture, vrijedni radioamater i još ponešto. Ja bih zahvalila i povjerenstvu i gospodinu Prežigalu i predsjedniku povjerenstva što su nam uvijek bili na usluzi i pri ruci kada treba odraditi ovaj častan posao. Bilo je dosta kandidata i kandidatkinja, povjerenstvo i izvršni odbor su, da kažem sada u duhu skupštine, pravovaljano odlučivali. Među nama je i dobitnik nagrade za životno djelo Doajen, koji će nam se, nadam se, najbolje sam predstaviti. Pozivam gospodina Čedomira Čurčića da preuzme svoju nagradu. Dozvolite da ja među mojim prijateljima, stvaraocima, kažem par riječi. Ovo za mene čini jako životno to, vrlo sam ako i uzbuđen. Zašto? Mnogi me znate, a mnogi ni ne znate. Ja sam prije 69 godina poletio kao pilot jedriličar. I posle drugog svjetskog rata, kad je završio, 7 dana posle, znači 15. svibnja u Zagrebu, angažirao pilote motorne, nastavnike modelarstva, nastavnike zrakoplovodjeličarstva, koji su letili u NDH avijaciji, koji su letili u Luftwaffe, koji su letili u RAF-u Engleskoj i partizanske pilote. Zašto? Jer biti u avijaciji i raditi avijaciji, to je jedna velika familija. A ja sam poznavao i modelare i pilote i njih angažirao. I kad smo organizirali 45. obnovili i Automoto savez i Fotokino savez i Zrakoplovni savez i ljubitelje tehnike i tako sve redom, i tada se ta organizacija zvala Tehnika i sport. I nemojte mi zamjeriti, obzirom na moje godine, da više pamtim što je bilo prije 80 godina nego ono što je bilo jučer. I razvoj kroz narodnu tehniku i posle stvaranje organizacije zajednice tehničke kulture, to je jedan proces. A ja sam od te moje prvog letenja non-stop bio u organizaciji tehničke kulture i otišao sam u mirovinu i možete si misliti da moj cijeli proces življenja, šta se sve prošao. I ja sam supotpisnik 1946. osnivanje glavnog odbora tehnike i sporta. Znači, imali smo prostorije u Jurošićevoj 3. Tada je to bio pisar. Imali smo jedan pisači stol, jedan, i svaka ladica je imala svoj savez. I foto
Jaltu i Pomorsko-Brodarski ljubitelji tehnike. I odavde smo selili u Bogovićevu na peti kat u jedan privatni stan. Iz tog smo otišli na trg kralja Tomislava i od njega u Masarikovu, iz Masarikove u Dalmatinsku. I kad se organiziralo u gradu Zagrebu, tada je bio i braco Briški i ostali. I možete si misliti, sada kad imam 87 godina, kad sam dobio ovu, ja sam proučio životopis Oto Kučerek, i to je točka na i, obzirom na moje godine, i možete se misliti šta to ovdje predstavlja. I ja bih molio moga unuka Peru da dođe ovamo. Peru, gdje si? Evo, moj unuk, liječnik, evo moj Pero, to ti od dede. Hvala lijepa gospodine Kučiću, nadamo se da će se još zadržati među nama i večeras i raditi našu djelatnost i biti ovako vitalnoj, da kažem, formi, da ćemo se vidjeti još koji put.